Vraćam se u Paint 3D, ja želim zapravo demonstrirati jedan trik koji mi se jako dopao. Napravit ću novu scenu. Da je nova scena, nova selekcija, alat za selekciju. Pozadina, prozirni canvas. Aha, imamo i prozirni canvas, to je dobro. To je dobro jer mi zapravo meni ne treba ovaj canvas za ovo što želim napraviti. Pokaži canvas, aha, ima i tih alata zgodno. E sad, želim demonstrirati jednu stvar, a to je kako dodati nekakav, kako dodati scenu pozadinu koja izgleda kao okoliš. To sam ja napravio trik sljedeći. 3D biblioteci sam uzeo, ne iz 3D biblioteke, nego zapravo 3D oblik sam odabra i nacrta najosnovniji valjak. Tako se na njega zeznio. Osnovni valjak sam napravio. E sad zašto on zarotiran ovako, ja ne znam. Evo recimo da on sad 3D pogledu, ja njega mogu pozicionirati kao na pod recimo. I ja želim napraviti idući trik. Sa valjkom ne mogu odrediti njegovu debljinu, ne znam ima li on neko svojstvo, ima li svojstvo taj valjak. Kao recimo unutarnji i vanjski radijus. Ja želim zapravo da taj valjak bude u sredini scene i da je jako velik. Želim moći ući unutra kamere. E sad ono što je nezgodno je zapravo ova maksimalna veličina valjka. Ja sad ako probam ući u sredini da vidim 3D view ako je isključen. Ja sam još uvijek, gdje smo mi, ako zoomiram unutra, da li sam unutra? Još nisam unutra. Što ovaj radi? Ovo je odabio, prikazuje da je valja podabio. A da ga još probam povećati. Jer ja želim moći stati svojom zadnjicom s kamerom zajedno u sredinu. Cilindra. Je li to uspjeh? To je uspjeh. Mi smo u valjku. Vrlo moguće. Nešto ću samo na brzinu oslikati na... Tu i da testiram tu scenu, animaciju te scene. Odlično, sviđa mi se. Znači, mi smo unutar valjka, kamera ne prolazi kroz čvrsti dio valjka, nego je unutar njega. I sad, koji je trik? Sad je nama valjak pozadina prizora. Ako uzmem alat za selekciju i dotaknem valjak, ja želim valjak podignuti gore. Međutim, meni su ručke valjka izvan kadra. Ja želim da on izroni van. Da on zaokupi prizor. Znači vidi se ovaj nježni osjećani rub, što znači da je zapravo valjak kroz pod prošao kroz pod. Ja bi sad volio mrići dohvatiti još ove ručke valjka da ga još povećam. Ako se pratim 3D pogled, ja ako ga još povećam, sad se vratim unutra, ja želim da on meni zaokupira
pogledam cijelu scenu. Ali ovo će već biti dobro sada, mislim, samo ovo. I sad, kvajca, alat select, da dodirnem valjak, vidi se da je on odabran. Ono što ima, što je fora, je da on podržava teksture na sebi. Ne vidim alat za teksture tu. Teksturiranje glatko, ali ti su mu teksture. Ovdje ima vrsta materijala koji bi on kao bio polirani metal. E, ali ja sad želim zapravo primijeniti teksturu na ovaj valjak. To je moguće sa ovim stickers, takozvanim naljepnicama. Stickers je odabran i ovdje su stickers. Postoji tri vrste. Nekakvi ovi smiley, emotovi, teksture i datoteka koju ja odaberam. Ako za eksperiment dodam da je smijem ovu živicu, ona je sa odabrana i primijenim na valjak. Ona je sad u sceni, pogledam 3D prizor, ona je negdje tamo daleko u sceni, gdje se ta tekstura nalazi. Sad je ona tu negdje. Mogu je povećati. Naljepnice se mogu jednostavno zalijepiti. I ona sad primjenja. Ona je sad na podlozi. Znači, naljepnice se primjenjuju na nekakav objekt. Ako ja sad doberem valjak, doberem naljepnicu, uzmem, ne znam što je ovo. Dlaka, kamenje. Znači, select, valjak je odabran, naljepnica, odabiram naljepnicu, beton i povećanje na ogromno. I sad se zapravo može vidjeti da zapravo ovdje se vidi u vrhu kadra da zapravo taj beton je primijenjen na, djelo je primijenjen na valjak. Undo, odradi, undo još jedan. Ne znam li aplikacija sad zamrzla, nije. Ja ću sad uzeti još jedan stiker, još jednu naljepnicu kamenje i povećati. Ovisi gdje se nalazi moj kursor, a program automatski odabire podlogu na koju će primijeniti naljepnicu. I ja sad imam naljepnicu u valjku, a ovdje imam neki alat rotacije, šta rotiram. Rotacija, neke ručke. Ovo zna bi malo sprkovito, ali rotacija i okači. Ja ću još povećati taj, ja ću probati ogromno napraviti taj. Da ispuni što više on taj valjak. E sad me zeznija. Dodat ću još jedan stiker, međutim najjednostavnije bi bilo da ja uzmem recimo svoju sliku za naljepnicu koju znam da je visoka rezolucija, da je velik pad. Kao što je recimo ovo, što je ovo video ili slika, ovo je slika. Ta slika izgleda prilično malena, ali zapravo je ta slika velika. Scenu prilagoditi.
Evo. To je prilike to, sad sve ovisi o poželjenom efektu, krajnjem dojmu. Već će ovo biti dojmu. Sada mogu prebaciti se, zapravo 3D pogled, pokušat shvatiti kako to izgleda. Aha, nisam odabrao. Još sam uvijek u alatu, sticker, naljepnice moram je primijeniti. Ona izgleda nekako zaokružena. Ja bih htio da je ona ogromna. Međutim, ako sad ja uzmem snimanje i animaciju u video, ovo je krajnji rezultat. Ja ću još to kadrirat. Želim malo... Tako, i da je početni kadar ovakav. I stisnit ću OK što se tiče kadriranja i ovo je scena. Sad ovisi o pozicioniranju naljepnice na element ovog bajka. Koliko će on ispuniti. Pozadini biti prikazan i to bi bio nekakav element u sredini sa svojom nekakvom ambientalnom pozadinom. Ovo je vrlo rudimentarno, ali mislim da sugerira što se može napraviti. Svakako se može još povećati ovaj objekt u pozadini nalijepljen na valjak. Ako kažem odustani, postoji još jedna stvar, to je efekt, to bilo, to je osvjetljenje, efekt, odnosno osvjetljenje scene. Znači može se izvor svjetla se može podesti. Ja ću zaključiti ovu epizodu jer, kažem, samo je mašta ograničenje za ovo i upornost. Moguće je ove naljepnice koje se dodaju i vlastite datoteke razvući da prilično ispunjavaju cijelu pozadnu ili nešto iskomponirati da daju dojam pozadine. Sretno s uređivanjem, snimi kao animaciju. Evo, napravit ćemo eksperimentalni GIF. Kako bi izgledalo to kao izranjanje. Kao izranjanje se poništava efekt jer zapravo i objekt se umanji. A ovako, lebdenje, stvar ovaj dan vidi se donji dio objekta cilindra i uljanje. Uljanje nije loše, ali je prebrzo, ja ga uspodim bar na pola. I ovaj kadar treba pozicionirati malo bolje. Sad su ovdje sve, dojam se dobiva da precizno novim kadriranjem. Ručno se može dodavati broj postotcima. Koliki je zoom. Da li je to. Je zanimljivo. I snimi. Zapravo neću GIF jer se pokazati. U biti GIF ću napravit ću GIF. Eksportiranje. I napravit ću drugu verziju. Drugu varijantu samo kao MP4 video. I 60 frame-ova. I visoka kvaliteta. I isto ću odabrati onaj swing. S nekog razloga mi nije zapamtio ono kadar. Treba mi negdje
13. To i snimi.